Ja sam samo ispričao svoj život. A heroj ove knjige je Milana Vlaović, koja je napisala to u svom stilu i mislim da ste prepoznati to u knjizi. A ja bih sad molio ko autoricu knjige, gospođu Milanu Vlaović, da evo dođe tu da nam se pridruži. Dario, izvoli, ti kreni na potpisivanje. Milana, evo ja ću te zamoliti. Da smo se dobro razumjeli. S druge strane, imali smo jedan generacijski jaz, on je pa to smo mlađi od mene. Tako da smo nastali nekako pronaći ta naša dva glasa, mog stila i načina pisanja, onoga što mene zanima i onoga što on želi ispričati o sebi. Pokušali smo pronaći neku sredinu. Pa ideja za knjigu je bila, originalno je došla iz Darijevog kluba, Šahta. I meni je jasno da su oni željeli imati biografiju svoje najveće klubske legende, čovjeka koji je ostavio najveći igrački trag u povijesti tog kluba. Međutim, Darijo to nije uspio, evo, sa jednim ukrajinskim piscem, nije uspio realizirati knjigu i dok se nisu sjetili mene, on i njegova supruga, on je odlučio da ta ideja ostane po strani i da se ne mora ni realizirati ako on ne nađe osobu za koju vjeruje da je pravi suradnik za njega. Thank you.